onda Agrokomerc naređuje nakon nekog vremena da se taj, kako se zove, sabirni centar, odnosno valjaonica, sruši. I sad vidite da su tamo te gume, dakle nema toga, oni su to srušili. Pozdrav cijenjeni gledatelji Željni istine. U današnjoj epizodi, odnosno u današnjem nastavku serijala Iznošenje istine o babi, znam da mi je trebalo puno vremena jer smo pokrili dosta činjenica, bilo je dosta dokumenata, a ja sam htio sve iznijeti u detalje, tako da vama kao gledateljima koji su željni istine, koji imaju puno pitanja, bude jednostavnije razumjeti o čemu se ovdje zapravo radi i na kraju krajeva kako bi mogli donesti sami svoj zaključak. Pa se tako u zadnjih nekoliko obraćanja dotakao cijelog procesa suđenja babi za ratni zločin. U zadnjoj epizodi sam imao lentu vremena u kojoj sam vam objasnio kako je to sve izgledalo, kako je zapravo došlo do suđenja u Republici Hrvatskoj, zašto nije suđeno u Hagu, zašto Hag nije htio suditi babi isto je u optužnici po kojemu je suđeno u Karlovcu. To sam također objasnio i potkrijepio dokumentima. Pa evo, danas smo napokon spremni da se dotaknemo i tog poznatog suđenja za ratni zločin na Općinskom sudu u Karlovcu. Sad sam namjerno ovu podvukao, metaforički rečeno, suđenju u Karlovcu, zato što prije svega jako je bizarno da se čovjeku za tako težak ratni zločin ne sudi u Hagu, iako su, kao što sam par puta naveo, svima bi bilo drago da je došlo do tog suđenja u Hagu, baba ne bi bio kriv. Ali kad je već došlo do suđenja u Republici Hrvatskoj, nije mu suđeno čak ni u Rijeci, ni u Zagrebu, Splitu, suđeno mu je na Općinskom sudu u Karlovcu. A razlog zašto mu je suđeno je zato što su ostali sudovi bili pretrpani. I da bi stvar bila još bizarnija, sude mu po toj istoj optužnici koja je dostavljena Hagu. Dakle, nije bilo promijenjeno ni zareza. Neko ako misli drugačije, sve je dostupno i sudski spis, tako da možeš slobodno pogledati i uvjeriti me suprotno ako sam u krivu. Ima puno detalja sa tog suđenja koje bi se definitivno mogli dotaći, ali ja imam također puno tema koje želim otvoriti, tako da ću sad navesti samo nekoliko, po meni, nelogičnosti koje će svima vama koji gledate i želite znati istinu lako dokazati da se ovdje radilo o montiranom procesu. Sad imamo jednu vrlo bitnu izjavu svjedoka, odnosno svjedokinje, Enisa Karajić. Dakle, ona je pod zakletvom, sad to ima u sudskom spisu, možete provjeriti, pod zakletvom jer izjavljuje da je Alija Feriz zvao nju i ostale svjedoke da dođu na stražnji ulaz upravne zgrade Agrokomerca i naglasio kako se moraju pripremiti za suđenje i da se ne smije ponoviti scenarij od suđenja Ibrahimu Đedoviću u Sarajevu. Da ponovimo, Ibrahim Đedović, njemu je bilo suđeno u Sarajevu i oslobođenje. Moram naglasiti da je cijelo to suđenje pratio Helsinški odbor i niz stranih promatrača, tako da se jednostavno nije moglo dogoditi da se iskrivljuju činjenice ili istina. I tako, sad moram navesti Alija Feriz, jedna stvar stoji. On je dužan u tom, znači, u vrijeme suđenja, on je dužan na Agrokomercu 550.000 maraka. Dakle, pola miliona maraka je dužan i kao takav možemo složiti da je njemu u interesu da baba bude iza rešetaka. To je moje subjektivno mišljenje. I sad, da bi stvar bila još bizarnija, isti taj gospodin Feriz je bio predsjednik u to vrijeme udruženja logoraša. Da bi stvar bila još bizarnija, ne znam koliko o ovome pričao. I sad, to je normalno jedna velika nelogičnost za takva osoba i kako da se može uplitati u ovaj slučaj na svjedoka je uticati. Ali sutkinja se nikako nije obazirala na ovo i nakon toga praktički babo odustaje od iznošenja obrane, od prilaganja svjedoka i čeka da prođe taj prvostupanski proces. I sada, pošto sam već naveo sutkinju, sada ću iznesti još nekoliko detalja sa suđenja na koje se dotična sutkinja nije obazirala, a na koje bi po mom mišljenju se barem trebala osvrnuti na to i onda donesti odluku. Dakle, opet, vraćamo se na svjedoke. U zadnjem epizodu sam spomenuo svjedoke, bili su krucijalni za ovaj slučaj.
ona ni malo pažnje nije podala činjenici da ni jedan svjedok nije saslušan uz odvjetnika. I onda piše, u pravilu piše da je odvjetnik obaviješten, ali se nije odazvao. Dakle, to je jedna velika nelogičnost, ali ona ni malo pažnje nije obratila na to, a onda kad se vratimo nazad kako je Haag reagirao, nije htio pokrenuti ni istragu na osnovu te optužnice, iste optužnice kojom je suđeno u Karlovcu, lako možemo zaključiti o čemu se ovdje radi. Ali idemo dalje. Onda postoji niz svjedoka, sad imam niz svjedoka kojima neću navesti imena, možete kasnije slobodno pogledati u sudskom spisu, ako vas baš tako zanima. Brana svih tih svjedoka, Alagić Šašir, uz čije ime u spisu piše da je obaviješten, ali nije pristupio. Također znamo da svjedocima ni onda nije bila pronađena adresa, da su bili prijavljeni na adresu Anglije Petog korpusa. Izjave su, kada malo proučite izjave, moje subjektivno mišljenje, izjave su dosta slične, tako da možemo reći, sad je to nagađanje, možemo reći da su one pretipkane i da je onda samo tražen potpis svjedoka. Sad ima jedna još jedna bizarna stvar, po mom mišljenju. 4 gusto tipkane stranice sa saslušanja svjedoka, za te 4 gusto tipkane stranice bilo je potrebno sat i 10 minuta. Dakle, da se to presluša i da se otipka. Sad test, a onda je bilo još bizarnija cijela stvar, kad pogledate tu kako je tipkano i taj zapisnik, piše, počelo je u 13.00, završilo u 13.10, znači to je 10 minuta, onda je preko toga oštampano 14.10. Dakle, sat i 10 minuta su promijenili, opet, zaključite sami. I sad da zaključimo ovo suđenje u Karlovcu i cijeli taj proces i kako bi on za kraj dokazao da je to bilo montirano. Dakle, taj sabirni centar, taj logor je bila valionica. I sad evo možete da pričam, gledati snimke. To je bila valionica, dakle to je kao inkubator u kojem se drže pilići. I svi dobro znaju, mislim trebalo bi znati, da je to prostor koji treba biti izuzetno čist kako bi pilići mogli opstati, preživjeti. I sada stvar bude još interesantnija, kao što vidite na ovim snimkama, vidite da je tu taj spomenik, tamo su one gume. E, taj prostor gdje su te gume, tu je bila ta valionica. I kada je babo tražio da sudski vještak, o sutkinje tražio da sudski vještak ode, da li je to bio prostor u kojem ljudi nisu imali uvjete da prežive. I sutkinja je odbila da se tamo pošalje sudski vještak. I onda, da bi još posuli malo te čarolije preko i zaključili ovaj slučaj, mogu slobodno, ne moram više ni snimati. Onda Agrokomerc naređuje nakon nekog vremena da se taj, kako se zove, sabirni centar, odnosno valionica, sruši. I sad vidite da su tamo te gume, dakle nema toga, oni su to srušili. A kao što vidite dole, na ostalim snimcima ima još fabrika, nijedna nije srušena, samo je ta srušena gdje su držani ti logoraši. I sad da zaključimo ovo tu. Dakle, ima niz nelogičnosti, poput ove, svjedoci koji su glavni, krucijalni za ovaj slučaj. Nema im adresa, navodili smo u zadnjim epizodama, nisu im 6 godina, nikad nisu našli da nije saslušan uz odvjetnika. Izjave su, sad je to subjektivno mišljenje, dosta slične, pa se može reći da su čak bile i pretipkane. Onda imamo osobu koja je bila predsjednik udruženja logoraša, dužna Agrokomercu pola miliona maraka. I onda kad to stavite sve na listu i kada se stavite, napišete na papir i gledate, ne možete vjerovati vlastnim očima. Po mom mišljenju, to je tako. I sad vi otvorite raspravu, razmislite da li to ima smisla. I da zaključimo. Dakle, babo, kada je završio taj prvostupanski proces, to suđenje u Karlovcu, šalje žalbu i Vrhovnom sudu i predlaže 280 svjedoka i sve ovo tu što sam naveo. Oni nisu htjeli saslušati ni jednog svjedoka od tih 280, ali su kaznu smanjili sa 20 na 15 godina, ali babo se nikad nije žalio na visinu kazne, već se žalio na nelogičnost i žalio se da nema temelja da se njemu sudi za ratni zločin. Dakle, sad smo zaključili tu cijelu temu o suđenju u Karlovcu. A vi ako budete strpljivi, u narednim epizodama ću iznijeti niz dokumenata i spisa za ostale stvari od predsjedništva, praktički za sve za što ga se krivi skoro danas. Tako da se nadam da ću tu isto pomoći onima kojima je stalo do istine i do naše budućnosti, da zakopamo tu ratnu sjekiru
i da se zapravo shvatite ko je zapravo bio kriv ovdje. U narednim epizodama ću to iznesti. Ovo poglavlje nadam se da sam zaključio. Ako niste gledali prethodne epizode, pozivam vas, imate na YouTube playlistu, kad završi ovaj video dobit ćete playlisti, će vam iskočiti. Na Facebooku ako gledate možete pronaći pod Laboristička stranka videj, pronaćete, pogledajte, uverite se i onda kasnije možemo otvoriti novo poglavlje i kad to sve zaključimo, nadam se da možemo krenuti u razvoj i bolje sutra. Za danas toliko, hvala vam na pažnji i vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala što ste pogledali još jedan video do kraja, a ako želite nastaviti pratiti i naredne videe, pretplatite se na YouTube kanal i uključite ono zvonce sa strane ako želite biti obaviješteni svaki put kada izađe novi video.